Napori hrvatskih preporoditelja da hrvatski jezik dobije dostojno mjesto u javnom hrvatskom životu 1861. dakle prije 150 godina, urodili su pravim plodom. Hrvatski je sabor na 58. i 59. sjednici donio odluku da hrvatski jezik postane službeni jezik u svih strukah javnog života, kako su tada rekli. Riječ je o poznatom članku 58. naslovljenom o narodnom jeziku. Makar se ta pobjeda hrvatskoga jezika ne može pripisati pojedincima, jer bez sve hrvatskoga napora do takve odluke ne bi moglo ni doći, ipak valja izdvojiti dvije osobe. Hrvatskoga bana, našega Vinkovčanina Josipa Šokčevića, za čijega je banovanja ta znamenita odluka donesena, i Ivana Kukuljevića Sakcinskoga, velikoga župana Zagrebačkoga, koji je odluku pripremio, napisao i obrazložio. Priprema Kukuljevićeva trajala je doista dugo, najmanje od njegova prvoga saborska govora na hrvatskom jeziku 2. svibnja 1843. Taj važni odlučujući govor u svoje vrijeme nije mogao biti u Hrvatskoj otisnut zbog cenzure, pa je svjetlo dana ugledao u ilegalnim ilirskim novinama u Branislavu 1844. a širio se po Hrvatskoj u prijepisima. Suvremenici kažu širio se kao plamen. Sljedeći je korak bio 1847. kada je Kukuljević izborio saborsku odluku da hrvatski jezik postane službeni saborski jezik, naime, dotada se u našem saboru govorilo latinskim. Naravnim je dakle bilo da za banovanja Vinkovčanina Šokčevića baš Kukuljević pripremi tekst odluke, zakonskoga rješenja, i da se vatreno založi za saborsku odluku, ili kako su Kukuljevićevi suvremenici opisivali, da vatrom i ushićenjem govori o domovinu i narodu svom. Ivan Mažuranić, tada kancelar Kraljevske dvorske kancelarije u Beču, poslao je odluku saborsku Franji Josipu na potvrđivanje. Franjo Josip odbio je potvrditi odluku Hrvatskoga sabora, smatrajući da u Kraljevini treba biti samo jedan službeni jezik, njemački, ali nije zabranio službenu upotrebu i hrvatskoga. Širenje se hrvatskoga jezika u javnoj upotrebi nije moglo zaustaviti, a članak 58. o narodnom jeziku ima u tom važnu ulogu. Zbog toga s pravom obilježavamo 150. obljetnicu te saborske odluke o uvođenju hrvatskoga jezika kao službenoga. Evo kako ta odluka glasi u saborskom zapisniku prije 150 godina. Članak 58. o narodnom jeziku. Da se jeziku narodnomu podijeli ono dostojanstvo kojega po pravu i Božijem i čovječijem ide, bude zaključeno. Jezik hrvatski trojedne kraljevine izjavljuje se ovim za svekoliki opseg trojedne kraljevine za jedino i isključivo službeni jezik u svih strukah javnog života. Sve oblasti bez iznimke u opsegu trojedne kraljevine, kao i one višje oblasti koje izvan opsega iste kraljevine stanovale budu, isto tako i sve skupštine i sabori trojedne kraljevine u svih svojih vijećanjih, dopisih, otpisih, odlukah, rješidbah i ostalih javnih spisih, kao i svih službenih odnošenjih, imaju se jedino služiti jezikom trojedne kraljevine. Učebni zavodi, muške i djevojačke, višije i nižije učione, budi javne, budi privatne, i sva zakonom potvrđena domaća društva bez razlike, imaju u svih službovanjih, predavanjih i pismenih dijela služiti se jedino jezikom Hrvatske trojedne kraljevine. Oblasti crkvene u opsegu trojedne kraljevine, budi kojeg vjeroispovjedanja, dužne su u općenju među sobom i sinim i domaćim i oblastmi služiti se jedino hrvatskim jezikom trojedne kraljevine, isto se razumijeva i u knjigah matičnih. Svakomu je prosto služiti se u svih spisih latinskim ili čirilskim pismom. Zaključak ovaj imade se u slici zakona njegovu veličanstvu povišnjeg potvrđenja radi podnijeti. I kako je naprijed rečeno, Franjo Josip nije u potpunosti potvrdio taj zaključak, ali ipak hrvatski jezik od tog trenutka ušao je u sva područja hrvatskoga javnog života.